Super knjižara i Srpsko narodno vijeće vas pozivaju na 44. Međunarodni sajam knjige Interliber od 8. do 13. studenog. Budući da tko čita ne skita, naći ćete nas lako u paviljonu 7 u našem knjižnom bloku Srbija u fokusu, koji će biti tik do druge važne sajamske lokacije Ukrajina u fokusu. Imat ćemo sjajne goste iz Srbije, preko 40 izdavačkih kuća te 1200 naslova s područja beletristike, znanosti, dječje književnosti, SF literature i poezije objavljenih u zadnje 2 godine. Za više informacija pratite naše stranice i svakako svratite.